Cijenjeni gledatelji, dobar dan, 18. sati i vrijeme za dnevnik Osječke televizije. Kroz vladin projekt Zaželi su financirane europskim novcima, posao će u 2018. pronaći oko 3000 teže zapošljivih žena. Sve češće parkiranje zdravih osoba na mjesta rezervirana za invalide, nekultura ili nedovoljno visoke kazne. Pobjednici Vukovar Film Festivala izništavila Noću Tokorikiju i obećanje redatelja. Oko 3000 žena od idućeg će proljeća kroz vladin projekt Zaželi dobiti priliku naći zaposlenje. Što je položaj žene složeniji u smislu da živi na ruralnom području ili da je starija, ima invaliditet ili je bila žrtva nasilja, to će prije biti uključena u projekt tijekom kojeg može dobiti posao na 30 mjeseci uz minimalnu plaću. U ovoj fazi od gradova i općina očekuje se da izrade programe, dok se zapošljavanje prvih žena očekuje u proljeće 2018. Za nekoliko mjeseci priliku za novi start dobit će nezaposlene žene u ruralnim područjima. Kroz projekt Zaželi njima će se pružiti prigoda da od strane svojih gradova i općina budu angažirane kao gerontodomaćice uz mjesečnu plaću u visini zajamčene minimalne od 3.880 kuna bruto. Vrijednost samog projekta je 400 milijuna kuna na nivou Republike Hrvatske. One rizične skupine koje su na tržištu rada, to su žene preko 50 godina, žene žrtve obiteljskog nasilja, žene invalidi će biti obuhvaćene ovim projektom i bit će uključene u svijet rada kroz projekt koji traje 30 mjeseci, a cilj je da se pomogne starim osobama kojima prijeti socijalna isključivost, kako u pomoći domaćinstvu, Tako i u samom radu i obrazovanju tih starih osoba. Prethodno su lokalne uprave i samouprave dužne izraditi projektne programe kako bi privukli što više sredstava iz ovog natječaja. Već imamo dobar dio, preko 30 projektnih prijedloga iz Osječko-baranjske županije, gdje moramo naglasiti da je regionalni ured Osijek i područni uredi su obvezni partneri, kao i centri za socijalnu skrb na ovom projektu koji će provoditi Ministarstvo rada i mirovinskog sustava. Osim plaće, bit će financiran i dio drugih potreba i troškova za žene koje ovim putem budu zaposlene. Jer će biti financiran i dio sredstava za čišćenje, za osobnu higijenu, bit će financirani bicikli da bi se u ruralnim sredinama osobe koje se zaposle da bi mogle doći do svih kućanstava. Sad je dakle prva faza izrade programa, a u drugoj fazi će lokalne sredine prema evidencijama pozivati žene. Ugovore o radu potpisivat će tada na 30 mjeseci, a za to vrijeme računa se kako će se dio njih osnažiti da se nastave snalaziti na tržištu rada. Zapošljavanje prvih žena kroz ovaj projekt očekuje se u proljeće. Kao i većina drugih problema, tako i onaj s parkiranjem ima dvije strane medalje. Naime, dok je većina građana sklona teoriji da je u gradu previše mjesta namijenjenih invalidima, oni kažu kako imaju velikih problema po tom pitanju. I to ne samo kada je riječ o broju parkirnih mjesta, nego i njihovoj čestoj zlouporabi od strane zdravih osoba. Parkirati na mjesto predviđeno za osobu s invaliditetom za njih ne predstavlja samo komfor, već i nuždu. Naime, ta su mjesta s razlogom označena znakom pristupačnosti, jer su i drukčija od ostalih. No pojedinci su skloni zanemariti činjenicu da će, zauzimajući to mjesto, nekome uvelike zakomplicirati dan. Veoma često, s obzirom da evo sad dok smo dogovarali ovaj sastanak, ja sam skoro pola sata kružio gradom. Na kraju nisam pronašao parkirno mjesto označeno znakom pristupačnosti, nego sam stao na obično mjesto. A to za sobom povlači niz problema za osobe u kolicima kada se trebaju vratiti u vozilo. Zato što će se vjerojatno neko previše blizu parkirati mom vozilu i onda ću morat čekat da se ta osoba pojavi, pa da onda opet sjednem u auto. Česte su situacije, recimo, da mi supruga mora iznositi auto na tramvajskoj pruzi. Dovodimo u opasnosti sebe i druge. A takve su situacije svakodnevica ovih ljudi. Najveći problem je taj što uglavnom, ja bih rekao u najvećem postotku situacija, ta mjesta ljudi doživljavaju kao besplatno parkiranje. Znači, iz naše udruge je čak potakla sugestija da ta parkirna mjesta ne budu izuzeta iz naplate, nego da se na njima vrši naplata. Jer mislim da bi tada i ta zloporaba bila daleko manja nego što je. Zakon kaže da se propisanu oznaku smije istaknuti samo ako je osoba na koju je izdana u automobilu. Često to nije slučaj. Za osobu koja je u vozilu, svaka kartica znači postoji, znači datum od kad do kad vrijedi i
na poleđini te kartice slika, znači osobe. A međutim, te kartice nitko ne kontrolira, niti ne provjerava. Znači, jedino je nadležna policija, znači na uvid bi vi trebali dati karticu. Čak i policija u nezavidnom položaju. Policija bi trebala pričekati da dođe osoba do automobila. Jer znači, kad je invalidna osoba u autu, znači se može parkirati. Tako da je ona prenosiva iz auta u auto, jer nema registarske oznake. Ali, opet ponavljam, jako puno ljudi to zlorabi. Upravo zato Udruga paraplegičara i tetraplegičara Osječko-baranjske županije organizirat će u rujnu performans koji će ujedno biti i prosvjed. Projekt Parkiros je zamišljen prvenstveno s ciljem da se podigne svijest građana, naročito onih koji zlorabe parkirna mjesta označena znakom pristupačnošću, educiranjem volontera koji će sudjelovati u našem glavnom performansu koji pripremamo u sklopu ovoga projekta i samim performansom kojim želimo skrenuti pozornost javnosti na problem zloporabe parkirnih mjesta označenih znakom pristupačnosti. Možda ovakav način upali, jer pokušaj bivšeg osječkog gradonačelnika Krešimira Bubala utjecanja na savjest ovakvih vozača očigledno nije urodio plodom. 11. Vukovar Film Festival zatvoren je nakon 5 dana iznimno bogatog i kvalitetnog programa. I ove godine organizatori su se potrudili nadmašiti prijašnje izdanja, pa su ljubiteljima 7. umjetnosti ponudili čak 80 naslova, od kojih je 20-ak već bilo nagrađeno na najprestižnijim svjetskim festivalima. Najboljim dugometražnim filmom proglašena je njemačka drama Izništavila. Kratkometražni laureat je Noć u Tokorikiju, a najkvalitetnijim dokumentarcem ocjenjeno je Obećanje redatelja, nastalo u dansko-njemačkoj koprodukciji. Zlatni šlep za najbolji dugometražni film osvojio je njemački redatelj Fatih Akin za Ostvarenje Izništavila. Riječ je o drami koja portretira aktualne sigurnosne probleme svijeta u kojem živimo kroz prizmu žrtve terorizma. Žiri u ovoj kategoriji činili su Branka Papić, Dejan Kotiga i Emir Hadži Hafizbegović, koji su odluku donijeli jednoglasno. Jedan redateljski prosede, kako smo rekli u obrazloženju, koji duboko korespondira sa dramskom strukturom, sjajan reditelj, sjajna glavna glumica, jedan konzistentan film i mislimo da poruka koju taj film šalje je opšte mjesto besmisla u kome živi cijela planeta. Najboljim kratkometražnim filmom u žestokoj konkurenciji proglašena Noć u Tokorikiju, Ostvarenje rumunjske redateljice Roxane Stroje. Jedan zaista fenomenalan kratki igrani rumunski film o jednoj diskoteci, jednoj tako zanimljivoj priči koja se dešava, jedan majo, odličan film. Njemačko-danska koprodukcija redatelja Karin Steinberger i Markusa Fetera osvojila je Zlatni šlep za najbolji dokumentarni film Obećanje redatelja. U konkurenciji je bilo 12 ostvarenja iz podunavskih zemalja. Ovaj film koji je bio nagrađen o velikom zločinu, o ubojstvu iz 86. godine, koji je navodno počinio jedan ljubavni par, nije samo priča o ubojstvu, nego o ljubavi i izjavi u filmu kojim se miješaju razne arhivske snimke na poseban način u kojoj glumci čitaju ljubavna pisma u kojoj je zatvorenik nakon 30 godina govori da on zapravo nije ubio tu ženu 86. godine prvi put. To je nešto je posebno na dokumentarnom filmu i zato smo odlučili dati prvu nagradu filmu Obećanje. Uz najbolji film u dokumentarnoj kategoriji dodijeljena su i posebna priznanja i to za njemačko-indijsku koprodukciju Kamo gospođice te njemački U potrazi za Edit. Piscu i scenaristu rođenom Vukovarcu Pavlu Pavličiću dodijeljena je nagrada Krsto Papić za poseban doprinos kinematografiji, a nagrada za životno djelo Antunu Vrdoljaku. Pa da, to je vjerojatno nekakav mali podsjetnik na stvari koje sam ja davno radio na filmu, jer već prilično dugo ne surađujem. Došli su mlađi ljudi, mlađi režiseri, oni imaju svoje scenariste i tako dalje, sad to je sasvim prirodno i logično, a ovo bi trebalo biti tako eto prilika da se malo podsjeti na one stvari koje su u hrvatskoj kinematografiji događale prije recimo 30 ili 40 godina. Zadovoljstvo prikazanim na ovogodišnjem festivalu nije mogao sakriti niti Igor Rakonić, koji je ovu priču gura već godinama. Iako je 11. Vukovar Film Festival tek završio, već se sada gleda prema sljedećoj godini. Mogu biti zadovoljni sve u svemu. Evo, ta sinergija grada i stanovnika, posjetitelja ovoga i samog festivala ide i dalje. To nas nosi.
Vukovar Film Festival jedan je od onih događaja koji vraćaju život u sve prazniji Vukovar, što čini zadovoljnim i čelnike grada. Sve ove dane Grad Vukovar, svi ljubitelji filmske umjetnosti i u gradu i izvan grada su mogli uživati u filmskim ostvarenjima koja su prikazivana tijekom Vukovar Film Festivala. Siguran sam da su svi uživali ne samo u dobrim filmovima, nego i u ozračju koje je vladalo u Vukovaru sve ove dane. I evo, nadam se da i s nestrpljenjem očekujem što prije da nam dođe i 12. VFF. Tijekom Vukovar Film Festivala prikazano je 80 filmova u 4 grada, Osijeku, Valpovu, Belom Manastiru i naravno Vukovaru. Upravo u ovim trenucima spušta se zavjesa na tradicionalnu 45. olimpijadu starih športova u Brođancima na domak Osijeka. U protekle 3 dana na Brođanačkoj olimpijadi nastupilo više od 1000 natjecatelja i ostalih sudionika popratnih manifestacija koji su stigli iz 7 hrvatskih županija te iz susjednih zemalja, od Gibarca iz Srbije do Bihaća iz Bosne i Hercegovine. Mimohod svih sudionika i kićenih zaprega ulicama Brođanaca zadnje kolovoške nedjelje te njihovo svečano postrojavanje na olimpijskom stadionu bio je već tradicionalni uvod u 45. izdanje olimpijade starih športova. Od 2004. glavni je pokrovitelj olimpijade Osječko-baranjska županija, a supokrovitelj općina Bizovac. Olimpijada starih športova u Brođancima je brend Osječko-baranjske županije kada je u pitanju i šport i tradicija i kultura ovog našeg kraja. Osječko-baranjska županija tradicionalno sponzorira olimpijadu, ne pri tome samo u materijalnom smislu, nego i u organizacijskom smislu. Želimo da olimpijada do svoje 50. obljetnice postane turistički brend ovog kraja, da se ovdje skupi 3-4 tisuće ljudi, ne samo iz Osječko-baranjske županije, nego iz cijele Hrvatske. Iz ljubavi prema tradicijskoj kulturi i običajima 1972. godine u pitomom slavonskom selu Prašnjevih Sokaka začeta je olimpijada starih športova, manifestacija satkana od sportskih i kulturno-umjetničkih do gastronomskih programa. Na toj olimpijadi je igrom slučajno bio nazočan i Gerhard Ledić, bivši novinar Vijesaka u srijedu i Večernjega lista, koji je došao iz Minhena sa netom održane suvremene olimpijade i on je usporedio naše igre sa pravim junačkim nadmetanjima kao na pravoj olimpijadi i on je u stvari kum ove olimpijade i mi smo došli na zamisao da osnovne instituciju koja će iz anonimnosti izvlačiti stare športove, njegovati, istraživati, zapisivati i prenositi na mlađe generacije. Ovogodišnji posebni sportski gost koji je upalio tradicionalni olimpijski plamen bio je mladi vukovarski veslač Mato Brandt. Velika ovo čast, 45. uskoro će i 50. Valjda ću ja opet paliti, ne znam, ja se nadam, vidjet ćemo. Velika je čast biti ovdje danas jer ovo je jedan od događaja gdje privuče ljude iz grada nazad u selo. Kao što vidite, puno natjecatelja ove godine, mladi dosta. To će se, uskoro će oni to, na njihovim ramenima će biti ovaj događaj, pa neko oni to nose dalje. Nakon dvodnevne likovne kolonije i natjecanja u kuhanju čobanca, posljednji dan slijede natjecateljska događanja. I ovogodišnji broj sudionika doista je impozantan. Imamo prijavljeno 965 učesnika, 409 ekipa iz 38 mjesta iz 7 županija lijepe naše. Tu moram naglasiti da imamo zastupljeno gotovo sve regije, s obzirom da nam iz sjevernog dijela, iz grada Pregrade, dolaze kuburaši, a onda dole iz Splitsko-dalmatinske županije konopaši iz Dugopolja i Makarske. Ove godine imamo, tako da kažem, i međunarodni karakter, jer su nam došli 20 takmičara iz Bosne i Hercegovine, iz Bihaća. I normalno naši iseljenici koji nam dolaze iz Gibarca. U kategorijama pionira, seniora i seniorki natjecanje su se odvijala u sikirici, bangi, čočku, ringlanju i drugim starim sportovima. U trkama, u vreći i na štulama posebice su uživali najmlađi. Po koji put si na olimpijadi? Po četvrti put. U kojoj disciplini se natječeš? U vrećama sam se sad natjecala. I kako ti ide? Odlično, bila sam prva. Treći put za redom je da sam prva. Koliko vas je došlo iz Vaške? Pa negdje oko 30. U kojoj se ti disciplini natječeš? Trke šinjama. I kako ti ide, što očekuješ? Pa, pobjeda. Kako je bilo prošle godine? Prvi sam bio. Znači, braniš naslov ove godine. Kojim još disciplinama nastupate? Ringlanje. I sad ima ovo vreće i to. Ali ja samo ringlanje i šinje. U vreći sam se natjecala i u štakama i u kozlici i potkove. Što ti najbolje ide? Štake. Očekuješ pobjedu? Da. Drugo mjesto ili treće. Koliko vas je došlo iz Sesveta? Ne znam.
Kako ti se čini tu u Brođancima? Pa, lijepo. I ove godine Olimpijada starih športova održala je svoju već uobičajenu reprezentativnu razinu u organizaciji gostoljubivosti brođanačkih domaćina. Narodna izreka kaže, tko ne voli životinje, ne voli ni ljude. Ljubav prema životinjama je zaista jedinstvena, a to pokazuje i sljedeća priča o čovjeku koji je od malih nogu strastveni zaljubljenik u konje i u potpunosti im se posvećuje. Veliku pomoć u tome pruža mu i njegova obitelj, a sve to radi samo iz hobija. Nedavno je uredio i ranč. Veterinarski tehničar iz Suze od djetinjstva gaji strastvenu ljubav prema konjima. Osim što je predsjednik Mađarskog kulturnog društva Čardaš i već dugo godina pleše mađarski folklor, ostvario je i svoj dugogodišnji san. Otvorio je ranč Fica gdje uzgaja konje. Sve to radi iz hobija i njegovanja tradicije. Ljubav prema konjima sam od oca nasledio, on isto jako volio te konje. I ja od djetinjstva u biti sam odrastao sa konjima i cijeli život u biti me zaokružuju konje. Stalno sam imao i... Koliko trenutno imate konja? 8 komada. Januš je kupio zemljište izvan centra sela gdje je izgradio svoj ranč. Svaki dan jaše na svom povjetarcu do ranča kako bi se brinuo o ostalim konjima zajedno sa svojom obitelji. To mi je bio biti od djetinjstva taj san i hvala Bogu uspio sam to da uzmem taj od 15 hektara komad zemlje tu i tu u biti odgajam te moje konje u biti i hvala Bogu da mi se ostvario taj san što sam od malena volio da imam svoje konje i svoj ranč. Konji zahtijevaju cjelodnevnu brigu, pažnju i naravno ljubav. Neki su mirniji, neki zaigrani i nemirni, no Januš ih sve voli i podjednako brine o svima. On stalno zahtjeva u biti pažnju, nažalost ne možemo baš toliko se posvetiti koliko bi inače trebalo, ali uglavnom svako jutro, svako večer se hrani, čisti se, timari i, ili se upregne, ili bavim se inače, znači i sportom ovako što se tiče zaprega, a i jahanja isto, jel? Znači ili zajašimo ili upregnemo, šta stignemo. Nažalost svaki dan ne stignem kad bi trebalo, ali preko tjedna 2-3 puta, hvala Bogu, uspijemo. Mladi jahač izgleda posebnije u svome čikoškom odjelu. To u biti, kad sam prvi put otišao gore u Hortovađ, u Mađarskoj je to, tam sam vidio biti čikoši šta rade sa konjima, to su oni koji čuvaju konje, jako dobro jaše, inače oni su čuvali ždrebadi i velike konje i oni su i učili te konje. I jako mi se to sviđalo kak rade sa konjima i šta sve znaju njihovi konji. Svoje lijepe konje i njihove vještine pokazuje na raznim natjecanjima. Razna takmičenja u Slavoniji i Baranji manje više di mogu otići, uglavnom ja radim, pa kad sam slobodan onda rado se odazivam na takve pozive. Jel? Imate veliku sreću što obitelj stoji iza vas. Tako je, to mi je najvažnije da, hvala Bogu, žena isto voli to i deca isto i jaše i teraju zaprege, tako da mi je puno lakše jer oni su pored mene i onda zajedno idemo. Cijela obitelj obožava konje, pa Janošu daju podršku. Ponosan sam na ženu, zato što ona je bila u Baranji prva koja je u biti isprobala taj zaprežni sport. Svake godine mi organiziramo berbenu zabavu u Suzi i ona je to tu isprobala, tako da, a i deca, hvala Bogu, i čerka isto sad starija već je počela. Ona sa 7 godina prvi put ima jednu malu poniku, pa to isto u zaprežnom sportu probao. Supruga koja je doselila iz Mohača brzo se naviknula na seoski život te prihvatila Janošev hobi i sama ga zavoljela. A mi koriste kad u temnoj ofirte malo ovako de? Kada sam se udala i došla u Suzu, jako sam se bojala konja. Ubrzo sam uspjela pobijediti sve strahove i sada već i sama jašem, vozim kočiju i s ponosom mogu reći da sam prva žena u Slavoniji i Baranji koja je pobijedila na natjecanju vožnji zapregama. Konji su plemenite životinje, snažne i inteligentne i nemoguće je ne voljeti ih. Oni su pravi prijatelji i tu ljubav ništa ne može zamijeniti. To jako dobro zna Janoš Fica, čikoš iz Suze, bečar u duši, koji nikada nije odustao od svog sna da jedan dan ima svoj ranč koji je zbog upornosti i uspio ostvariti. Nakon nespretnog i nesretnog ispadanja iz završne play-off faze za ulazak u skupinu UEFA-ine Europske lige od Bečke Austrije, nogometaši Osijeka vraćaju se na domaći natjecateljski kolosijek gostovanjem u Vinkovcima u nastavku prve Hrvatske lige. U okviru 7. prvoligaškog kola večeras je u Vinkovcima na rasporedu novi slavonski derbi između domaće Cibalije i Osijeka. Susjedski rivalitet i motiv uvijek je bio važniji od trenutačnog položaja na prvenstvenoj ljestvici, pa je tako i ovoga puta.
Vinkovčani su u prvenstvu startali slabije, ali su se vratili dvijema uzastopnim pobjedama uoči ovog derbija. Trener Osjećana Zoran Zekić zasigurno će izvesti najjači mogući sastav koji će se u odnosu na prošlu utakmicu u Austriji pojačati za Ukrajinca Lopu. Susret počinje u 21 sat u Vinkovcima. Početkom sljedećeg tjedna prognostičari predviđaju nešto manje sunca, posebice u poslijepodnevnim satima kada je veća vjerojatnost za pojavu pljuskova i grmljavine. Puhat će sjeverni i sjeveroistočni vjetar, pa će malo i zahladiti. Jutarnje temperature bit će između 17 i 21, a u najtoplijem dijelu dana između 26 i 30 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste Dnevnik Osječke televizije. Pozivamo vas da i dalje budete uz naš program. Doviđenja.